To je jedan od naših, ja bih kazao, redovitih sastanaka. Ponedjeljak je početak novog radnog tjedna. Analizirali smo situaciju sa korona krizom u Hrvatskoj. Analizirali smo brojke, kao što vam je poznato, brojevi rastu i brojevi novozaraženih, brojevi ljudi koji su hospitalizirani, koji su smješteni u intenzivnim jedinicama. To je nešto što smo, i tome ste svjedoci, već nekoliko mjeseci najavljivali, da kad dođe jesen, da kad se ljudi budu počeli više zatvarati, boraviti u zatvorenim prostorima, da je moguće očekivati porast broja novozaraženih. I to smo naravno uvijek kombinirali sa onim našim preporukama o pridržavanju temeljnih protuepidemijskih mjera i naravno pozivom građanima da se u što većem broju cijepe, jer osim toga ne postoje neke posebne aktivnosti koje se mogu koristiti u ovoj situaciji. Dakle, svatko nakon 2 godine koliko se nosimo sa korona krizom, mislim da zna najbolje i zna vrlo dobro kako se može zaštititi. Evo, i ovaj današnji skup govori, ukoliko se nešto organizira po svim epidemiološkim pravilima, ne bismo trebali očekivati da, primjerice, danas netko ovdje se zarazi ili prenese zarazu na druge. I naravno da oni koji su cijepljeni, ne znači naravno da je to 100%-tna zaštita, kao što ne znači da ne mogu i nesvjesno prenijeti virus na nekog drugog, ali u svakom slučaju mogu učiniti najviše što je znanost u ovom trenutku nam dala kao rješenje, a to je da umanje eventualne posljedice od težih oblika COVID-19. Ono što je, o čemu se danas najviše govorilo kao odgovor na aktualnu situaciju, to je pojačana kontrola onih mjera koje su sada na snazi, prije svega kad govorimo o korištenju maski u zatvorenom prostoru. Također se nastavit će se razgovori vezano za činjenicu da nam je skoro četvrtina novozaraženih u posljednje vrijeme nam dolazi iz školskog sustava, dakle negdje oko 25%, da vidimo kako možda iskoristiti neke nadolazeće blagdane, pa da se, ali da se eventualno onih 2 dana koja su radna u tom tjednu oko Svih svetih, možda da se te dane ne ide u školu, ali ne bih htio prejudicirati zbog toga što o tome će se razgovarati još, jer i profesor ministar Fuchs i njegova zamjenica u povjerenstvu, gospođa doktor Šibetin Pavić, su trenutačno u Šibeniku, tako da će se i tijekom dana nastaviti razgovori na tu temu. I ono što je Hrvatski zavod za javno zdravstvo već objavio i kao preporuku, a i kao mogućnost, a to je vjerojatno pojačano promoviranje treće doze, odnosno booster doze, za ljude kojima je prema svim znanstvenim istraživanjima, ukoliko je prošlo više od 6 mjeseci, taj razina antitijela sigurno u opadanju, tako da to su 3 teme oko kojih smo razgovarali.